نحن الآن نقف في مقبرة الشهداء هذه المقبرة التي دفن فيها. Na ovom groblju nedavno su ukopane žrtve neprekidnog izraelskog bombardovanja, nakon kojeg je broj ubijenih znatno porastao. Ovo su čahure i ostaci oružja koje su koristile okupacijske snage u Gazi. Možete vidjeti i ostatke raketa koje su koristili njihovi vojnici, čahure velikog kalibra koje su ovdje ostavili nakon što su buldožerima uništili groblje, iskopavajući tijela žrtava koje su pregazili vozilima. Veliki broj tijela je izvan grobova, a zato su odgovorne izraelske snage. Ovdje se jasnije vide ostaci tijela pokopanih na ovom groblju. Izraelske snage iskopale su tijela i prema riječima mještana odnijeli neka od njih. Kao što možete vidjeti, duž ovog puta nalazi se veliki broj tijela. Možete li mi reći šta se ovdje desilo? Desilo se to da su naši neprijatelji zločinci, ne daju nam mira ni kad umremo. Ne postoji religija koja to dopušta, islam ili neka druga. Niti jedna ne dozvoljava ono što su naši zločinački neprijatelji učinili ovim mrtvim ljudima. Šta su mrtvi krivi? Ovo je barbarski. Mi poštujemo sve vjere, ali naš neprijatelj ne poštuje ništa. Ovdje su ukopana moja dva sina, moj brat i njegov sin. A vidite obim razaranja i osvete koja je zadesila ovaj kraj. Ni mrtvima ne daju mira. Ovdje se vide tragovi vozila kojima su izraelske snage prelazile preko tijela žrtava. Možete li mi reći šta radite? Tražimo tijela rođaka. Jeste li išta pronašli? Našli smo jednu majku, njenu stariju kćerku i njenu dijete. Još tražimo, nismo nikoga svoga pronašli. Ovdje smo podigli spomen obilježje i za njih ćemo obaviti molitvu. Znatan broj tijela iskopan je i oskrnavljen kada su okupacijske snage buldožerima uništile to područje. Brojke su nevjerovatne. Tijela smo pronašli na zemlji, nakon što su ih Izraelci iskopali iz grobova. Trenutno redamo tijela naših rođaka, kako bismo ih ponovo ukopali.